koje ćemo dobiti sigurno će puno pripomoći klubovima i podizanju kvalitete i ono što sigurno mogu vjerovati, vjerujem sa svojim timom ljudi da ćemo kvalitetu prve lige, ali i ostalih natjecanja uz ova ulaganja koja ćemo evo današnjim potpisom ovoga i finalizirati na koncu, da ćemo imati kvalitetu, da će naša lige još više se povećati, podignuti, u što mi nismo ni sumali, ako se sjećate prije godinu, dvije dana, kad smo krenuli s time sa dogovorima i pregovorima oko TV prava, gdje je bilo dosta i sumnje u sve to, ali evo, uz odluku izvršnog odbora, a ovim putem se zahvaljujemo i Damiru Miškoviću koji je i prvi pokrenuo tu priču sa svojim suradnicima iz izvršnog odbora i od prvog trenutka smo vjerovali u ovako nešto i na koncu evo sad se pokazalo da je to ispravno. Zato hvala. Sport content for our customers and for sure the question for you is quantum. And sports content which is very, very close to the hearts of all the Croatian football clubs fans. So extending this cooperation for another 4 years, I honestly believe, sets the foundation in order to see the Croatian football clubs develop. Povijesnom ugovoru i velika hvala našim partnerima Hrvatskom telekomu i Super Sportu što su prepoznali kvalitetu hrvatskog nogometa. Hvala članovima izvršnog odbora koji su suportirali i podržavali i u nekim težim vremenima da se ovakav ugovor i ovakva suradnja zaista napravi. Posebna zahvala hrvatskim klubovima. Mislim da su oni ti koji su donijeli i doveli do toga da se prepozna kvaliteta hrvatskog nogometa i da naši partneri prepoznaju i da investiraju u Hrvatsku nogometnu ligu. Dobro.